Alkohol, droga, kocka. Sve su to ovisnosti zbog kojih su mnogi došli potražiti pomoć u terapijski centar Ivanovac, kojeg vodi zajednica Susret. Struktura korisnika se promijenila, znači nije više kako je nekad bilo kad se zajednica otvorila, kako je to bilo onako za vrijeme rata 90-ih i kraja 80-ih, gdje su bili uglavnom heroinski ovisnici i gdje je to bio nekako puno javni problem, problem na ulicama, heroin i te droge nose određenu vrstu ponašanja i kriminalnog za sobom, dok je danas to ta vrsta ovisnika u puno manjem broju, no međutim korištenje razno raznih psihoaktivnih tvari, više kemijskih, pa čak i nekih nepoznatih i poznatih, stvara drugi oblik ovisnika. Ova humanitarna organizacija postala je i prva koja se bavi problemom ovisnosti u Hrvatskoj. Zajednica Susret već 27 godina djeluje u radu sa ovisnicima. Aktualno imamo dva terapijska centra, jedan prihvatni u Cisti Velikoj i jedan terapijski ovdje u Ivanovcu. Radimo s ovisnicima o drogama, alkoholu i kocki. Problem ovisnosti štetan je kako za pojedinca, tako i za njegovu obitelj i bližnje. Ovako stanje je potrebno što prije prepoznati i reagirati. A upravo je obitelj ta koja najčešće navede ovisnika da se obrati za pomoć. Češće je to da ih okolina, situacija, okolnosti stisnu i da jednostavno nemaju drugih opcija. Da li su to članovi obitelji, roditelji, supruge, partnerice, da li je to gubitak posla ili gubitak uopće mjesta stanovanja, tako da nemaju drugih opcija, da postaju beskućnici. Jel? Sve su to nekakvi razlozi gdje onda zapravo dobivamo nekakvog, ja bih nazvala, poludobrovoljnog klijenta. Znači, on je izabrao u tom trenutku za njega manje zlo. A kako voditeljica centra naglašava, svijest javnosti treba se okrenuti prema sve većem problemu koji sve više pogađa mlade. A to je zlouporaba sredstava poput osvježivača zraka i različitih kemikalija, a koje mogu imati i fatalne posljedice. Puno sredstava koje uopće nisu ilegalna, znači uopće nisu droge zapravo, nego razno razni od onih što se već u medijima pričalo raspršivača zraka, do razno raznih nekakvih ulja i kemijskih sastava ili čak sredstava za čišćenje, koju oni dođu do informacija koja kombinacija tih različitih sredstava može kod njih stvoriti takozvani haj, koji traje kratko, 20-30 minuta, ali je vrlo, vrlo intenzivan i razara. Trenutno je u centru 25 korisnika koji na raspolaganju imaju cjelokupni program liječenja koji počinje prihvatnom fazom, nakon čeg slijedi rehabilitacija. To je najduža faza, predresocijalizacija, to je ona priprema za izlazak, i resocijalizacija, to je faza, znači, kad korisnik napusti sam centar, ali još ostaje u kontaktu sa zajednicom, da li grupama, da li individualno, da li telefonskim. Imamo dva savjetovališta, ovisno o tome kojih je mogućnosti, jer su savjetovalište u Zagrebu i u Splitu. U centru Ivanovac korisnici imaju brojne sadržaje kojima je za cilj pripremiti ih za izlazak iz komune. Tako korisnici imaju radionicu za izradu suvenira ili vode brigu o kućanstvu. Mi imamo stroga pravila, strukturu dana. Dan je strukturiran od buđenja do spavanja u minutu. Imamo jedan red, rad i disciplinu. I to umori nakon nekog vremena, sigurno. Tako da konstantna ta nekakva borba za motivaciju, za ostanak i za rad na sebi je prisutna. Jel? I najviše zapravo ovisi o njima. Mi smo ti koji nudimo, koji dajemo sve što mi znamo, od programa do nekih naših individualnih kapaciteta, mogućnosti, znanja, vještina itd. A što će sam korisnik za sebe uzeti, to je uvijek na njemu i njegova odgovornost. A odgovornost je i na samom društvu da ovakve obrasce ponašanja prepozna i prevenira.